Ovo je osnovna škola Skakavac. Izgrađena je 1948. godine, a 20 godina kasnije popravili su je i dogradili. Prije učenici nisu imali puno, samo ploču, kredu i klupu, ali bili su sretni. Sve do rujna 1991. godine, kada su zbog rata ljudi iz Skakavca morali pobjeći, ostavivši svoje domove i uspomene. Škola je tada uništena, a crkva zapaljena, kao i cijelo selo. Ali život se nastavlja. Stanovništvo se vratilo u Skakavac. Vratila su se i djeca. Vratila se škola. 2000. godine izgrađena je na starim temeljima. Lijepa i nova, čvršća i jača. Neki novi klinci sada trče hodnicima, sjede za novim klupama, pišu krenom po ploči i bore se s računalima. Da, dobro ste čuli, borimo se s računalima. Neprihvatljivo za ovo doba, ali istinito. Računala su nam zastarjela, spora i slaba, daleko ispod mogućnosti koje pruža suvremena tehnologija. I kako onda pratiti svjetske trendove? Kako napraviti dobru prezentaciju? Kako sudjelovati u raznim projektima? Ipak, naši marljivi učenici redovito na raznim natjecanjima postižu vrlo dobre rezultate. A s obzirom na to da su autori filma koje upravo gledate članovi naše filmske skupine, red je da se malo pohvalimo baš vlastitim uspjehom. Naime, naš kratki igrani film Duh u školskoj knjižnici 2015. godine primljen u natjecateljski program 53. revije Hrvatskog filmskog stvaralaštva djece u Rijeci. Nešto se ovdje čudno događa. Je li moguće da je neko ovaj vikend po školi lutao dok nikoga nije bilo? Naravno, za uspješan daljnji rad filmske skupine i naših učenika općenito, za istraživanja vezana uz nastavu, natjecanja i razne izvan nastavne aktivnosti, potrebna su nam snažna računala s vezom na internet. Informatička je učionica obično zauzeta, pa se učenici prilikom odmora i slobodnih satova služe korisničkim računalom u školskoj knjižnici. No tu se javlja jedan problem. Sik, sak, šuk. Sik, sak, šuk. Nažalost, ovakvi su prizori zbog starosti i nepouzdanosti računala u školskoj knjižnici sve češći. Naš knjižničar na posao nosi svoj laptop jer je njegovo službeno računalo u još gorem stanju. Da stvari budu gore, školska knjižnica radi samo svaki drugi dan. Članovi filmske skupine trebaju snažno računalo za montiranje svojih filmova, što također predstavlja popriličan problem jer nam knjižničar nažalost ne može baš bilo kada posuditi svoj laptop. Zašto se jednostavno ne poslužimo informatičkom učionicom, možda se pitate. Kao što smo već spomenuli, naša škola prilično malena, pa se u informatičkoj učionici osim nastava informatike održava i nastava engleskog jezika. Sign number two. Teacher, okay. Teacher is... Njemačkog jezika. Dann habe ich zwei Stunden Sport. Sport ist super. Sport
sportist? Super. Geografije, vjeronauka i likovne kulture. Osim toga, računalo informatičke učionice također su već odavno zastarjela i ne mogu ispuniti sve naše informacijske potrebe. To će vam najbolje objasniti naša nastavnica informatike. Kao što vidite, računala u učionici ima dovoljno, međutim nisu sva ispravna. Kao ni u ostatku škole. Dakle, ova računala imaju na sebi Windows 8, međutim ne rade najbolje s njima i trebalo bi nam novija ili snažnije računala. Također, u ostatku škole je situacija još lošija zapravo. U knjižnici djeca ne mogu gotovo nikako koristiti računalo. Knjižničar naš školski mora nositi svoje računalo. U ostalim učionicama nema adekvatnih računala, odnosno ta su računala gdje ih ima toliko loše da ih gotovo ne mogu upotrebljavati. Također je problem to što u školi nemamo interneta, u ostalim učionicama osim informatičke, i zbog toga svi učitelji imaju problema sa virusima na svojim memorijskim stikovima i slično, a također ni učenicima nije lako s tim, te vas zato molimo da nas u ovoj maloj školici počastite bar jednim računalom kako bismo bili svi sretniji i veseliji i kako bismo mogli više i bolje učiti. U 21. stoljeću, kada čovjek razmišlja o turističkom letu na mjesec, mi maštamo tek o novim računalima za našu školu. I zato, dragi ljudi iz Hrvatske elektroprivrede, molimo vas... Dajte nam!